Danas ću, moji dragi gledatelji, nešto više govoriti o glavnim uzrocima zašto nastaje dijabetes. Govorit ću vam puno više o tome što je zapravo dijabetes, dobit ćete nekakve šokantne podatke o tome što mi danas znamo koliko je enorman porast dijabetesa u praktično svim zemljama svijeta, specijalno u razvijenim zemljama. Koji su simptomi, sve ćemo govoriti u današnjoj emisiji. Dijabetes je kronična bolest koja se javlja kada gušterača ne proizvodi dovoljno inzulina ili kada tijelo ne može učinkovito koristiti inzulin koji proizvodi. Inzulin je hormon koji reagira na glukozu u krvi. Hiperglikemija, koja se naziva i povišena glukoza u krvi ili povišeni šećer u krvi, čest je učinak nekontroliranog dijabetesa i s vremenom dovodi do ozbiljnog oštećenja mnogih tjelesnih sustava, specijalno živaca, mozga, recimo bubrega, na to sve utiče dijabetes. Dijabetes se često tiho potkrada velikom broju osoba i vi to danas ne shvaćate, međutim htio bih vam reći da je dijabetes u enormnom porastu i odgovoran je za milijune smrti svake godine osoba diljem svijeta. Dakle, vodite računa i što je još gora informacija. Mi danas znamo da je enorman porast smrtnih slučajeva osoba ispod 70. godine koji već imaju dijabetes dugi vremenski period. Dakle, dijabetes je jedna od onih najozbiljnijih bolesti modernog čovjeka i itekako moramo voditi računa o ovome. Možemo reći stanice našega tijela trebaju glukozu da proizvode energiju. Isto tako, jedina hrana za naš mozak je hrana zapravo sama glukoza. Zbog toga nivo glukoze mora biti normalan ili u najmanjem ruku minimalan da funkcioniranje našega mozga bude normalno. Nakon što jedemo obrok, koncentracija ili specijalno kada jedemo recimo ugljikohidrate ili proteine, šećer u krvi obično raste. Često između 120 do 130 mg po decilitru, ali generalno nikako ne iznad 140 mg po decilitru. Ovo povećavanje same razine šećera u krvi regulira na tome da inzulin i stanica i zapravo proizvodi povećanu količinu inzulina i da bi se onda razina i povećana razina samog šećera u krvi počela nekako stabilizirati. Dakle, inzulin je taj koji treba raditi normalno, međutim kod osoba koji imaju dijabetes ovdje situacija nije takva. Svi itekako dobro znate, postoji nekoliko ajmo reći vrsta samoga dijabetesa koje morate voditi računa. Prije svega dijabetes tipa 1 ili je poznat kao juvenilni ili dječji dijabetes karakterizira manja proizvodnja inzulina i zahtjeva svakodnevnu premjenu inzulina. Ono što možemo reći dijabetes tipa 2 utječe na to kako vaše tijelo koristi šećer ili glukozu za energiju. Sprečava tijelo da pravilno koristi inzulin, što može dovesti do visoke razine šećera u krvi ako se ne liječi. Tijekom vremena, dijabetes tipa 2 može uzrokovati ozbiljna oštećenja tijela, osobito živaca i krvnih žila. Dijabetes tipa 2 često osobe ne mogu spriječiti, a apsolutno je jako bitno napomenuti da za bilo kakvu vrstu, dakle razvijanje ovakve vrste bolesti trebamo primijeniti super rane simptome i preventivno djelovati. Dakle, imamo dijabetes tipa 1 i dijabetes tipa 2 koji nastaje u odrasloj dobi i koji je puno češći oblik dijabetesa. Međutim, postoji još jedan oblik dijabetesa koji veliki broj vas ne zna, a naziva se gestacijski dijabetes ili hiperglikemija u vrijednostima glukoze u krvi iznad normalnih, ali ispod onih dijagnostika samoga potvrđivanja dijabetesa. I sam gestacijski dijabetes se javlja tijekom trudnoće. Žene sa gestacijskim dijabetesom imaju povećani rizik od komplikacija tijekom trudnoće i pri porodu. Ove žene, a možda njihova djeca, također su izložene povećanom riziku od dijabetesa tipa 2 u budućnosti. Itekako, dakle, morate voditi računa. To je možda što ste veliki broj puta i čuli, gestacijski dijabetes, žene mogu za vrijeme trudnoće dobiti dijabetes i onda su u većem riziku od ove vrste bolesti oboljenja. Dakle, imamo dijabetes tipa 1, dijabetes tipa 2 i sami gestacijski dijabetes.
U osoba sa dijabetesom glukoza se nakuplja u krvotoku umjesto da se koristi za funkcioniranje samih stanica u tijelu, što dovodi do prekomjerne razine samoga šećera u krvi. Kada ova situacija nije dovoljno kontrolirana, dijabetes dovodi do bolesti srca, bolesti bubrega, oticanja, oštećenja živaca, infekcije usta, zubi, pluća, kože, stopala, mokraćnog mjehura, genitalnih regija. Isto tako osobe često imaju problema apsolutno sa samom kožom. Zapravo ne postoji dio našega tijela koji neće negativno utjecati ako mi imamo povećanu razinu šećera u krvi. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Moderan način života uzrokuje ove vrste problema i ovo je jedan od onih opće teških situacija modernog čovjeka. I što zapravo uzrokuje sami dijabetes? Rizični faktori prije svega uključuju ako imate prekomjernu tjelesnu težinu ili pretilost. Isto tako osobe koje imaju genetsku predispoziciju, posebno ako je neki od vaših roditelja ili bližih rođaka imaju sami dijabetes. Apsolutno vodite računa da osobe koje imaju visoki krvni tlak mogu razviti sami dijabetes. I to je nešto što je učestalo u kombinaciji u velikom broju osoba. Ja mislim da ste vi to primijetili, ja u svojoj praksi redovito. Osobe koje imaju visoki krvni tlak često imaju dijabetes. I za sve vas koji niste znali, ima ovdje jedna velika poveznica visokog krvnog tlaka i dijabetesa. Jer visoki krvni tlak može aktivirati sami dijabetes, opet sve najgore bolesti modernog načina života. Ono što možemo reći, apsolutno abnormalna koncentracija lošega kolesterola u samom krvotoku. Osobe koje su fizički neaktivne i sjedilački način života. I to je ono što mi danas dovodimo do onih glavnih uzroka zašto se nastaje dijabetes. Mi ništa ne vježbamo, mi imamo prekomjernu tjelesnu težinu. Jedemo izuzetno lošu hranu, jako se malo krećemo. Sve su to uzroci zašto osoba ima sami dijabetes. I to je praktično preslika onoga što mi jesmo u današnjem modernom načinu života. Isto tako možemo reći osobe koje imaju policistične jajnike, apsolutno osobe koje imaju rezistenciju na inzulina, to je početno stanje koje može dovesti do samoga dijabetesa. Ukoliko ste osoba koja ima u genetskoj predispoziciji razvijanje srčanih bolesti, a to itekako morate voditi računa o tome. I prije svega što moramo znati, ova vrsta situacije se najčešće može prevenirati sa zdravim načinom života. I kao što sam malo prije napomenuo, i prekomjerna tjelesna težina, i loša prehrana, i genetika, i puno ovih faktora uzrokuje da osobe imaju dijabetes. Nažalost, to je današnja situacija u velikom broju osoba diljem svijeta. Ono što ću vam preporučiti, naučite prakticirati režim prehrane koji se naziva isprekidani post. On je jedan od najboljih alata sprečavanja nastanka dijabetesa. Čak i ako imate dijabetes, sami isprekidani post vam može itekako kontrolirati ovu vrstu bolesti i oboljenja. Međutim, sve ovo što sam nabrojao, kad radite suprotno od toga, onda imate šansu da nikada zapravo ne razvijete dijabetes. Vodite računa, izuzetno teška i opasna bolest. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, postoje dva načina kako to možete napraviti. Prvi način je da nazovete na ove brojeve telefona koje trenutačno vidite na ekranu i dogovorite termine liječenja u mojoj ordinaciji. U mojoj ordinaciji kombiniramo najmodernije medicinske metode fizikalne terapije i rehabilitacije za liječenje vaših bolesti i oboljenja sa mojim specijalnim programima prirodnih liječenja. Drugi način kako vam mogu pomoći je, ukoliko ne možete doći u moju ordinaciju, možemo napraviti telefonske privatne konzultacije. One se naručuju na iste brojeve telefona i onda ja osobno u odnosu na vaše bolesti i oboljenja napravim specijalan program prirodnog liječenja koji će dati vama najbolju šansu prirodnog i sigurnog uklanjanja svih vaših tegoba.
Koji su prvi rani simptomi? Da osoba razvija sami dijabetes i koji su simptomi samoga dijabetesa, o tom vodite računa, pričao sam na tom kanalu, pogledajte u ovom video zapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite me i dalje, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.